U pravoj sam od njenog osnivanja, jer baštini istinske vrijednosti. Pročitala sam program prave i prijatno se iznenadila. Zato što poštujem tradiciju, ali u savremenom ruhu. Zato što želim da putujem, ali da živim ovdje. Zato što zaslužujem priliku da pokažem šta sve mogu. Jer hoću otadžbinu, a ne birokratiju. Slobodu, a ne poslušnost. Šansu, a ne ucjenu. Rezultate, a ne malverzacije. Dijalog, a ne jednoumlje. Jer biram duhovnost umjesto dekadencije. Kulturu umjesto primitivizma. Porodicu umjesto samodovoljnosti. Istinu umjesto obmana. Ljubav umjesto mržnje. Mi smo više od partije. Mi smo velika složna porodica. Mi odlučujemo o svojoj budućnosti. Budi ti nepokolebljiv. Budi uz prave ljude.